Banja Lučki stonoteniski klub Spin ponos je grada na Vrbasu. Borba, entuzijazam i ljubav prema ovom sportu daje im i vjetar u leđa za osvajanje medalja. Tako je bilo i ovaj put. Djevojčice iz kluba vratili su se sa medaljama i još jednom dokazale da je stoni tenis sport koji svakako zaslužuje veću promociju u našem gradu. Radi se o međunarodnom takmičenju Sarajevo Stance Open. Uzela sam treće mjesto pojedinačno i ekipno sa svojom sestrom. Reci mi, kako je bila konkurencija, da li ti je bilo teško? Pa, u početku i nije, ali kasnije vremenom dobijamo teže protivnike i tu je već bilo dosta teških poena i razmišljanja i sve ostalo. Osvojila sam treće mjesto u pojedinačnom i treće mjesto u ekipnom sa svojom drugarcom Sofijom. Konkurencija je bila dobra, mogla biti još bolja, ali nije došlo baš puno klubova, ali eto. Svidom se kako sam odigrala. Evo, da li ima nešto što bi promijenila možda u svojoj igri? Pa naravno, uvijek ima nešto što se treba promijeniti i poslije svakog turnira na treningu nam trener objasni gdje smo griješili i to promjenjujemo i mijenjamo u toku treninga. Osvojila sam treće mjesto ekipno sa svojim sestrom Sarom. Evo, koliko je bilo protivnika, odnosno protiv koliko njih ste se borili za tu medalju? Pa ne znam tačno, ali znam da su te djevojčice s kim sam igrala bile jako teške ili su one postigle nešto. Djevojčice su ponos kluba, ali i našeg grada, ističu iz stonoteniskog kluba Spin. Pored toga mogu da se pohvale da imaju najuspješniju žensku ekipu. Ovi rezultati su samo kruna našeg grada i sve što radimo dovodi upravo do ovih rezultata i mi smo svi u klubu veoma ponosni na curice, normalno na dječake i od njih očekujemo još bolje rezultate u budućnosti. Besplatna škola stonog tenisa koju svake godine organizuje stonoteniski klub Spin ove godine imala je mnogo polaznika. Oni nisu samo prošli kroz ovu školu, nego su se zadržali i zavoljeli ovaj sport. Ono što mene posebno raduje je da su klinici ostali da treniraju, pošto, no, kao što je uglavnom kod nas slučaj, neko dođe vidi kako to sve izgleda, međutim, djeca, teško im je zadržati pažnju na nekom određenom nivou, a posebno na tim početcima, dok se još rade one bazične vježbe, gdje djeca ne rade previše ne igraju previše sam stoni tenis, nego moraju proći osnovne vježbe i onda ih je teško zadržati pažnju. Tako da kažem, mene raduje najviše to što je dosta djece ostalo i što vidim u njima želju da uče ovaj sport. Zainteresovanost za ovaj sport u gradu Banja Luci sve je veća. Samim tim ovaj sport postaje sve popularniji. Raduje to se u stonoteniskom klubu Spin, koji vrijedno radi na popularizaciji ovog sporta.